Ovo je prvi video iz mini tečaja o Google spreadsheetu. U ovom videu ćemo vidjeti kako kreirati novi spreadsheet, kako ga imenovati i kako se promjene koje nas činimo u tom spreadsheetu spremaju. Da bi kreirali novi Google spreadsheet, moramo podsjetiti Google Drive web stranicu. To radimo tako da adresu ukucamo drive.google.com i upimo enter. E sad, ovo je sad početna stranica Google Drive-a i ovaj... Da bi kreirali novi spreadsheet dokument ili bilo koji dokument kad smo kod toga, moramo kliknuti na ovu ovdje tipku u lijevom gornjem kutu na kojoj piše new. E sad meni ovdje piše new zato što moje korisničko sučelje je podešeno tako da koristi engleski kao jezik. Međutim, to može, ako je neki drugi jezik podešen, recimo hrvatski, onda će tu pisati novi dokument ili tako nešto slično. Ono što je bitno je da se tipka uvijek nalazi u ovom lijevom gornjem kutu. Dakle, plava tipka u lijevom gornjem kutu bez obzira što ovdje piše. Ne? Dakle, kliknut ćemo na tu tipku i onda ćemo u popisu pronaći Google Sheets. To možemo lako prepoznati zato što je ikona za Google Sheets ova zelena ikonica ovdje sa nekom tablicom crtanom. I onda kliknemo na to, na tu opciju. Kad smo to kliknuli, automatski se otvara nova kartica, dakle ovdje se otvorila nova kartica u našem web pregledniku i novi dokument je ovdje kreiran. Ne? Dokument inicijalno ima nekako bezvezno ime, tipa ovdje piše Untitled Sheet, ime dakle se nalazi ovdje, i to ime nema nekakvog previše smisla, to je čisto stavljeno kao, eto, da stave nekako ime kako god, ne. Naš prvi zadatak je taj da smislimo nekako, da damo dokumentu nekako smisleno ime. To radimo tako da kliknemo na taj naslov. I sad se on promijenio, sad ga možemo editirati, ne. I sad jednostavno počnemo tipkati neki novi naslov koji želimo zadati, ne. E sad, ovdje ljudi često rade grešku, a to je da unose nekakve bezvezne naslove. Unose tablica 1, tablica 1, tablica, pa onda idući kad kreirano stavi da je tablica 2, pa tablica 3, pa tablica 999. I onda kad otvore dokumente te na Google Drive-u za mjesec dana, za godinu dana, više ne znaju šta je šta. Ne. Zato je bitno da ovdje ima nekog smisla. Ne. A smisla mi sami zadajemo. Dakle, mi to sebi opišemo putem tog imena, šta je taj dokument sadrži, tako kad dokument otvorimo nakon godinu dana, da znamo, već znamo po imenu šta je unutra. Ne. I tako ćemo dokument lakše naći. Ne. Tako ću ja ovaj dokument nazvati tečaj minus video 1. Ja. Sad na temelju ovog imena ja točno znam o čemu se radi. Znam da taj spreadsheet je kreiran vezano za tečaj i vezano konkretno za ovaj video 1. Ja. Ok. E sad je druga stvar koju smo rekli da ćemo ovdje vidjeti je kako se promjene koje načinimo na tom dokumentu spremaju. Dakle, svi znamo da standardna bila je fora na nekakvim standardnim alatima, da morate uvijek kliknuti na spremi tipku. E, ovdje toga nema. Dakle, ovdje mi apsolutno se ne moramo brinuti o tome da se promjene spremimo. Mi samo promjene radimo, dakle ja sad ovdje nešto unosim, a Google će sam automatski sve promjene spremiti i osigurat će da idući kad dokument otvorimo, da sve bude tu što smo napravili. Ne. To možemo vidjeti iz ove ovdje poruke. Ne. Ovdje piše na engleskom All changes saved in Drive. To znači da su sve promjene koje sam do tada napravio su već spremljene. E sad, ako ja krenem ovdje tipkat nešto novo, ovaj tekst gore će se promijeniti, sad piše on saving. Dakle, on piše ovdje saving. E, i sad kad on sve spremi, kad spremi, opet će napisati on change the save to drive. Dakle, i sa moje strane ja apsolutno ne moram ništa raditi. Ja mogu biti 100% siguran da će sve biti spremljeno. Evo, to se mijenja tako. Piše saving, pa on change the save to drive i tako dalje. Dakle, ja o tome ne moram misliti. Ovo je samo status koji mi pokazuje da se to događa. Ne. Dakle, to znači da ja kad sam gotov sa radom na ovom dokumentu, samo mogu zatvoriti ovdje karticu. Dakle, kliknem na ovdje x-ić, tu kliknem i to je to. S time sam završio rad sa ovim ovdje spreadsheetom. Dakle, ovdje ću kliknuti i to je to. Sad ovdje mogu na drive-u već vidjeti da se on ovdje se pojavila nova datoteka, ovdje, koja kaže tečaj video 1. Ne. Znači, to je ono što smo upravo kreirali. Ne. Ok, tim sam završio ovaj video. U idućem videu ćemo vidjeti kako pristupiti, odnosno kako otvoriti neku spreadsheet datoteku koju smo prethodno kreirali.